Bez kvalitetnog braka nema ni kvalitetne obitelji. Nažalost, u današnjem modernom svijetu priča je potpuno drugačija. Sve češće svjedočimo rastavama nego sklapanjima brakova. Brak postao forma za nešto drugo, tipa za djecu, gdje su djeca u centru cijele priče ili nešto drugo, ali brak sam ko brak je izgubio na važnosti, znači ljubav između dvoje ljudi. Upravo zbog potrebe da se brak postavi na bitno mjesto u ljudskim životima, ovoga tjedna organizira se Tjedan braka. Svake godine odvija se u više od 28 zemalja, a u njemu sudjeluje više od 2 milijuna stanovnika. Cilj tjedna je promovirati kvalitete bračnih odnosa i osnažiti bračne parove u njihovu međusobnom savezu i predanosti. A zapravo mislim da je to vrlo alarmantno stanje, zato što parovi nekako pristupaju površno samom ulasku u brak, a mislim da je to dosta ozbiljna stvar i odluka dvoje ljudi. Ove godine u Međunarodnom tjednu braka sudjelovalo je 16 hrvatskih gradova s više od 50 događaja na kojima je prisustvovalo više od 2000 sudionika. U obilježavanje Tjedna braka uključili su se restorani, knjižare, mali obrtnici, kompanije, vjerske zajednice i neprofitne udruge. Hajdemo usporiti malo naš tempo, hajdemo se okrenuti prema našem supružniku, hajdemo iskoristiti jedan tjedan dana gdje ćemo svi zajedno, što više partnera u Hrvatskoj, razmisliti o tome na koje načine da pomognemo ljudima u braku da ulažu u njihov brak. Kroz Tjedan braka parovima će se pružiti još veća i uvijek potrebna podrška, jer kvalitetniji brakovi znače i čvršće obitelji.